tog 18.9. užas. Imali smo prometnu nesreću, jedan mladi vozač u nekakvom čudnom stanju, frontalno se zaletio u nas i ništa više nije bilo kao što je bilo prije. I 24 sata, 365 dana, u stvari pod stresom. Htio to priznati ili ne? To vidiš tek poslije. Druga obitelj, slična priča. Novi član obitelji, radost, ali i bitka. Cjeloživotna. U tih prvih godinu dana mi nismo bili obitelj. Znači, suprug je preuzeo drugu djecu na sebe, a ja sam preuzela Denisa. I vježba. Mi smo imali obiteljski život, ništa. Pa dokad više? Pa gle sad opet operacija. Pa tjednima ono, Nadica po danu u bolnici uz njega, ja cijelu noć uz njega gore. Jer njemu je bilo teško bez nekog od nas. Najgora noćna mora svakog roditelja, bolest djeteta. Nesreća koja mijenja sve. Situacija u kojoj se testira ne samo odanost, već i hrabrost, snaga, ljubav. Situacija kada nema druge nego uhvatiti se u koštac i izvući najbolje. Na početku niko ne može misliti ni na što osim na dijete, ali onda kad dođu do tog nekakvog stupnja, onda se zaista treba orijentirati i na sebe osobno, jer je teško izdržati ako ne misliš na sebe, ali jednako tako i na činjenicu da zapravo i partnerski odnosi su oni koji zahtijevaju određeni trud u komunikaciji. No nerijetko sve krene u krivo. Pucaju veze, brakovi, raspadaju se obitelji, pa sve ostane na jednom roditelju, najčešće majci. Ovo nije takva priča. Nadica i Željko živjeli su idiličan život, zaposleni s dvoje djece koja su krenula u školu. Neprospavane noći, dječje bolesti bile su iza njih. Poželjeli su i treće. Mislila sam, to će se odgajati samo po sebi, ne ono, treće, četvrto, peto, to uvijek si kažu, to je jednostavno, to nema problema. Ali, dragi Bog ili sudbina, kako god da to čovjek gleda, imaju sasvim drugačije planove. Rodio im se sin Denis. Imao je višestruke poteškoće koje su dovele do cerebralne paralize. Nisu znali hoće li preživjeti. Nadica je dane i noći provodila u suzama, suprug ju je tješio. I što je najvažnije, bio i ostao uz nju. Svaki put kad bi se ja rasplakala, kad bi rekla kako ćemo, šta će biti, on je uvijek govorio, ništa ti ne brini. Gdje je garancija? Pa nema garancije u životu, on ništa se ti ne brine. Bude to dobro, ima on nas za svoje roditelje. On ne može ispast loš. Novi dom postala je bolnica Rebro. Cijela obitelj u brizi, neispavana, umorna. Iz dana u dan održavao sam taj neki status obitelji klinci, supruga u jednoj bolnici, Denis u drugoj bolnici. I posljedica koja je u takvim obiteljima, nažalost, neminovna. Druga djeca, braća i sestre, silom prilika ne mogu imati isti tretman i padaju nenamjerno u drugi plan. I onda je kćerka baš komentirala jednom, pa kamo opet idete, jel? Pa kažem, idemo u bolnicu. I onda ona srećom rekla, prokleta bolnica. I onda se ustavila, ček, šta to znači? Njoj je bilo sve to nešto nepoznato. Šta znači bolnica? Šta znači brat koji nikad u životu nije vidjela? Ništa nisu krili. Bili su otvoreni prema ostaloj djeci i imali sreću. Uz golem trud dobili i toliko potrebno razumijevanje. I onda kad su oni došli gore i kad su vidjeli to jedno malo nemoćno biće, onda im je postalo jasno zašto roditelji jure gore, zašto se gore zadržavaju i na kraju krajeva i zašto mama plače. Pokušava sakriti suze, ali ne uspijeva uvijek. Bilo je teško, kažu. Nisu mogli sve sami. Pomoć su potražili u grupi podrške za roditelje djece s višestrukim teškoćama koju vodi psihologinja Marina Grubić. Najveći vam je problem na samom početku. Svi roditelji djece s teškoćama trebaju proći taj proces prilagodbe koji je individualan, ali rekli bismo psihološke prilagodbe. Dakle,
Pa sigurno traje najmanje od godinu do tri, ovisno i o obitelji i o djetetovim teškoćama. I to je razdoblje kad im najviše treba podrške. Znači, oni su tad suočeni sa situacijom, dakle, da se recimo rodilo dijete koje nije očekivano, jel? Dakle, da eto sad svi ono što su željeli i maštali i tako dalje, dakle, da se dogodilo nešto što je teško za dijete. Tu je onda i ta briga, naravno, za to dijete, kako će, šta će, ili kako će na samom početku ili i kako će dalje. Tu su onda niz problema vezanih uz to. Dakle, zapravo im se mijenja cijeli život. Istu podršku potražio je bračni par Dražić. Njihova tragedija dogodila se 8 mjeseci nakon rođenja sina Marina, i to u prometnoj nesreći. Ozljeda mozga uzrokovala je cerebralnu paralizu. Bolnice, toplice, neprestana briga i skrb postali su njihova svakodnevica. Život nas dvoje išao tako, kad jedan malo zastane, onda dođe ovaj drugi pa ga gura. No nikada nisu pomišljali na razvod. Zajednička patnja, kažu, samo ih je ujedinila. Više nas je to zbližilo nego razdvojilo. Možda da tog nije bilo, možda bi se prije razdvojili. Zdravi temelji veze, ono što par unosi u brak, osnova je za budućnost. Pa zapravo istraživanja su pokazala da kakav će biti partnerski odnos i hoće li zapravo teškoće djeteta utjecati na taj partnerski odnos, to ovisi o prirodi tog odnosa prije rođenja djeteta s teškoćama. Ili onome što uslijedi tijekom godina. Dražići, koji su cijeli svoj život posvetili brizi o svom Marinu, nakon prometne nesreće doživjeli su još jednu tragediju. I nju su, kao i sve u životu, proživjeli i preživjeli zajedno. U 15. godini njihov je sin izgubio bitku za život. On je naš anđeo čuvar. Sad kad gledam... Snaga koju su imali, koju i dalje imaju, kažu, nije nešto što mogu objasniti. Na njoj su zahvalni, na svakom trenutku, pa i na onim najtežim. To uopće ne može razumjeti niko ko nema takvo dijete. To mi je jedna velika, velika sreća. Blagoslov. Jedan blagoslov u životu. I tek kad to nemaš, onda tek shvatiš šta si izgubio. Odustati nikada nije bila opcija. Niti od bitke za Marina, niti od one za njihov brak. Složno kroz sve, i Nadica i Željko plove, unatoč svemu. Okrenuti jedno drugom leđa, okrenuti leđa obitelji, nikada nije bila opcija. Tako da ja nisam razmišljao ono da ja odem, nije mi ni na kraj pameti bilo. Ja sam imala toliko povjerenja u Željka. Ja sam uvijek bila rekla, ti si moja stijena, ti si moj oslonac. Koliko god da sam ja za hrpe stvari snažna, i donosim odluke i ovo i ono i svašta i borim se javno i tako dalje, ali i najsnažnija osoba treba nekoga na koga se može osloniti. Ako se nemaš ni na koga osloniti, onda propadaš, raspadaš se. Jel? I kad se raspadneš, onda te nema niko onako skupiti pa da ponovo možeš se sagraditi kao Feniks pa ići dalje. A oni moraju i žele dalje, zbog svoje djece. Zbog Denisa, 19-godišnja kojem je želja položiti državnu maturu i studirati teologiju. Zašto bi teologiju? Pa osjetio sam poziv u 6. razredu osnovne škole. Kad sam pisao sastavak što bi 30 godina u budućnosti ja radio, pa sam napisao da bi ja htio biti svećenik. I samo mi je to došlo i eto. I nije se promijenilo do danas? Ma kakvi. Mnogi ljude osobne tragedije, nesreće i bolesti razjedine. Ne i njih. Izazove i teškoće koje im je život poslao, Nadica i Željko zajedno rješavaju. I na to su ponosni. Da li je bilo teško? Je. Nećemo idealizirati. Mislim, ono što ja kažem, svaki brak ima svoje. Jel? Da li smo mi imali uspone i padove? Jesmo. I prije Denisa i za vrijeme Denisa. Da li smo mogli se rastati? Mogli smo. Da li ćemo se rastati?
nadam se da nećemo. I svi kažu, vi ste puno uspjeli. Da, ali uspjeli smo zato što smo bili svi skupa zajedno tim. Jer smo svi zajednički imali nekakav cilj. Izrasli smo svi zajedno nekakvu obitelj. Ne? To nam je psihički, emocionalno i socijalno čak pomoglo da funkcioniramo mi sami, da funkcioniramo prema drugim ljudima, da vidimo svijet drugačijim očima. Marina više nema, ali u srcima svojih roditelja živi i dalje. Ja i dalje kad hodam gradom, vidim one iste prepreke, otkrivam nove prepreke, kao da je Marin tu, kao da ga guramo kolicima i da ne mogu negdje dalje proći. Kad dijete umre, ja mislim da je to nešto najstrašnije što se može nekome desiti u životu, ali mislim da u tome najviše može pomoći vjera. I ako vjerujete, mislim da onda, znate da ćete jednog dana se opet naći svi zajedno. Zajedno. Najvažnija riječ koju smo mogli čuti, osjetiti i zapamtiti u ovih nekoliko minuta. Formula je to uspjeha. Onda kada je najteže, kada je najpotrebnije, biti hrabar, voljeti i ostati potpora. Pronaći snagu tamo gdje samo naizgled nema. A ja uvijek kažem, sve to zahvaljujući Denisu. Jer da Denisa nema, ničeg toga ne bi bilo. Tako da, hvala ti Denisu. Hajde, ne mislim sad rasplakati.